mnogi ljudi po svijetu slave Božić, Isusov rođendan, a da se Isusa i ne sjete. Potrudimo se da Isusov rođendan bude zabilježen i slavljen u našim životima, a ne samo u kalendaru. Poklonimo mu nešto. Možda da iz svojih života odstranimo ono što nas udaljuje od njega. Takvim ćemo ga darom iznenaditi i učiniti radosti. Sjetimo se kako mi budemo sretni kad nas se netko sjeti za rođendan, kad nam nešto daruje. Dragim se ljudima odazovemo, dođemo i na slavlju sudjelujemo. Odazovimo se i Isusom pozivu i njegovu rođendanu i ne zaboravimo na dar. Dječji crkveni zbor i Dječji zbor Violice izvest će nam Ljubav je snaga i sila Mihaela Jamzića i suvremenu duhovnu pjesmu o rođendanu Marine Hojsa, u kojoj će se djeci pridružiti i bend mladih.